gosto večeras na kulturnom centru ambasade Bosne i Hercegovine u Zagrebu predstavnici gospodina predsjednika Stjepana Mesića i gospodina Zeljka Komšića, te njihove savjetnike, gospodina Budimira Lončara, savjetnika predsjednika Mesića, Nerkeza Arifođića, ambasadora, diplomatskog savjetnika gospodina Komšića, Željka Kneza, savjetnika gospodina Komšića, te predstavnike diplomatskog kora Republike Hrvatske, predstavnike medija i sve večeras prisutni gosti. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Na početku će vam se predstaviti opera pjevačica Antonela Malis. Dobro večer svima. Jako sam sretna što sam večeras tu i za mog prijatelja Adina Hebiba koji je poželio da mu nešto spjevam. Večeras nešto atipično mom repertoaru, kažem za njegovu dušu. Maestro. Thank you.
ali nadam se da, da ćemo se čuti. Poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, gospodine Mesiću, uvaženi člane predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodine Komšiću, vaše ekscelencije, cijenjeni dame i gospodo, dragi prijatelji. Kada smo pripremali ovu izložbu, nismo znali da li će svi zainteresovani koji dođu moći da stanu u ovaj naš skromni prostor. Shodno međunarodnom pravu i Bečkoj konvenciji, sada se svi nalazimo na teritoriji Bosne i Hercegovine.